Nova predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović nastavit će da vodi politiku dobrosusjedskih odnosa, pa stoga ne treba očekivati bitnije promjene u odnosu Hrvatske prema našoj zemlji, smatra nekadašnji ambasador Crne Gore u Hrvatskoj Branko Lukovac. Mislim da ne treba očekivati promjene u politici novoizabrane predsjednice Republike Hrvatske prema Crnoj Gori. Čvrste temelje sadašnjih odnosa dvije susjedne države gradili smo u vrijeme dok je ona obavljala dužnost ministrice vanjskih poslova i europskih integracija, te valja očekivati da će nastaviti dosadašnju politiku dobrosusjedstva. Dok je obavljala dužnost ministarke vanjskih poslova i europskih integracija, Kolinda Grabar-Kitarović zalagala se za bilateralni dogovor Crne Gore i Hrvatske oko pitanja Prevlake, napominje Lukovac. Stoga očekuje da će i na novoj funkciji nastaviti sa traženjem trajnog načina za rješavanje ovog pitanja. Zaočekivati je da će sada na dužnosti predsjednice Republike Hrvatske nastojati da doprinese da ukoliko takav bilateralni dogovor ne bi bio moguć, to pitanje što prije bude prenijeto u nadležnost Međunarodnog suda. Hrvati u Crnoj Gori od nove predsjednice očekuju da intenzivira saradnju sa njima. Iz Hrvatske građanske inicijative poručuju da je i do sada odnos Crne Gore i Hrvatske bio dobar, a izborom nove predsjednice on se može samo poboljšati. Očekujemo dalje unapređenje dobrih odnosa između Republike Hrvatske i Crne Gore i ono što očekujemo također da dalju intenzivnu potporu Republike Hrvatske kako bi Crna Gora ove godine dobila pozivnicu za NATO i postala punopravna članica NATO saveza. Podrška Hrvatske Crnoj Gori neophodna je i na putu ka Europskoj uniji, naglašava Vučinović. Činjenica je da mi graničimo sa Republikom Hrvatskom i da je to ona nama najbliža, već sada Republika Hrvatska najbliža članica Europske unije Crnoj Gori. I svakako da je svaka potpora je dobrodošla, a pogotovo od zemlje koja je nama najbliži susjed. Na juče održanim predsjedničkim izborima kandidatkinja Hrvatske demokratske zajednice Kolinda Grabar-Kitarović je prema rezultatima Državne izborne komisije osvojila 50,74% glasova, a kandidat Socijaldemokratske partije i sada već bivši predsjednik Hrvatske Ivo Josipović 49,26%. Time je Hrvatska dobila prvu predsjednicu u istoriji. Njen predsjednički mandat trajaće 5 godina, a prema Hrvatskom ustavu na funkciju predsjednika niko ne može biti biran više od 2 puta uzastopno.